Najslađeni kraj, ovdje je sad još od hrane i pijače, to sad sve tu. To još su lajcne za staviti kad se sve završi. A sad idemo, da ovo nije šta novo, to sve znaš. Moram to sad tu brdo stvari za pospremiti. Znači ovo je kao što si vidjela, a tamo smo malo probali boju. A to ću ti kasnije pokazati, samo da pogledaš sad ovo. Evo i sa ovim ukrasnim lajsama, sasvim lijepi ugođaj sada. Još smo jednu ruku napravili da se baš sve sitnice srede, moram sad neki krevet pospremiti. I tako. A evo vidiš kako sad to izgleda. Ne znam kako se to vidi. Ovako. Ali puno je bolje uživo kad vidiš. Baš tako otmjeno izgleda. Eto. Da, a onda još, pošto sad moramo završiti sobu sutra, zajedno sve daske ćemo naštimati. Sutra ćemo probati, ako ne bude nekih problema, cijeli parket naštimati. Ovo s obzirom da će ići tu ne treba toliko čistiti, ali ćemo, jer onako ćemo postavljati prvo onu foliju i tako. Ne znam koliko se vidi, probat ću napraviti sliku. Najslađeni kraj, ovdje je sad još od hrane i pijače, to sad sve tu. To još su lajcne za staviti kad se sve završi. A sad idemo, da ovo nije šta novo, to sve znaš. Moram to sad tu brdo stvari za pospremiti. Znači ovo je kao što si vidjela, a tamo smo malo probali boju. A to ću ti kasnije pokazati, samo da pogledaš sad ovo. Sa ovim ukrasnim lajsama, sasvim lijepi ugođaj sada. Još smo jednu ruku napravili da se baš sve sitnice srede, moram sad neki krevet pospremiti. I tako. A evo vidiš kako sad to izgleda. Ne znam koliko se to vidi. Ovako. Ali puno je bolje uživo kad vidiš. Baš tako otmjeno izgleda. Da još, pošto sad moramo završiti sobu sutra, zajedno sve daske ćemo naštimati. Sutra ćemo probati, ako ne bude nekih problema, cijeli parket naštimati. Ovo s obzirom da će ići tu ne treba toliko čistiti, ali ćemo, jer onako ćemo postavljati prvo onu foliju i tako. Ne znam koliko se vidi, probat ću napraviti